po čemu je sve zapravo opasan ovaj zakon i što iza njega stoji? Dakle, ja bih rekao da je to malo šire problem od ugrožavanja samo medijskih sloboda. Ovdje se radi o ugrožavanju slobode govora i kao što sam jučer govorio, danas ću i ponoviti, ovdje se radi i o ugrožavanju prava okrivljenika. Zato što ovdje, ako okrivljenik bude u situaciji da evidentno vidi da se u kaznenom postupku događaju neke stvari koje ne bi trebale biti takve, on riskira, ako progovori, da će se protiv njega provesti još jedan kazneni postupak. Ali da se vratimo na onaj prvi dio od kojeg je to krenulo i to treba podsjećati kontinuirano. Ovog prijedloga zakona ne bi bilo da se u jednom novinskom tekstu nisu pojavili transkripti SMS poruka u kojima se spominju AP, u kojima se spominje njegov glasnogovornik Milić, u kojima se spominje njegov glavni tajnik Katičić i stanoviti Zoltan, Kabok tvrdi da to nije on. Dakle, jasno je da je Plenković, nakon što se on pojavio u vrlo jasnoj situaciji koja pokazuje na trgovinu utjecajem, odlučio zabraniti da takva situacija ikad više završi u medijima. I upravo zbog toga se igramo sa kaznenim zakonom, igramo se sa uvođenjem jednog kaznenog djela koje će stvoriti ogromne probleme svim ljudima koji i u medijima, ali i u drugim profesijama žele odgovorno i pošteno raditi svoj posao. Dakle, ovime se narušava sloboda govora, ovime se u Hrvatskoj pokušava spriječiti da se za koruptivna djela onih na vlasti sazna. I to je jednostavno da jednostavnije biti ne može. On je da na uvodnom dijelu sjednice vlade govori o raspravi, komentirao kako to izgledalo, pa je rekao između ostalo da su zastupnici u Saboru radili ono što čini svaki nastavnik prije nego što udari. Kako ste to shvatili? Ja ne znam, njega je malo zelo. Evo, nemam ja što drugo reći, njega nije malo zelo, njega je malo više. Njega je baš prehitilo. Jer riječi koje od njega dolaze u zadnje vrijeme, to više nije normalno, to nema veze sa realnošću. I kako kad govori o standardu hrvatskih građana, možemo se legitimno zapitati da li je to pitanje vjerujete li svojem novčaniku ili Andreju Plenkoviću, tako i ovdje kada gledamo taj prijedlog kaznenog zakona. Imamo zdrave oči, pismeni smo, uzmemo papir, pročitamo, vidimo što tamo piše i onda slušamo njega kako nas uvjerava da je to nešto sasvim drugačije. Dakle, mi nismo glupi, znamo pročitati jedan članak u jednom zakonu. A govoriti o tome nasilništvu i prije nego što neko udari, evo recimo jučer se javila gospođa Nada Murganić, prozivala je sve žive, prozivala između ostalog nas u SDP-u, ja ju slušam i gledam i pokušavam shvatiti je li to ista osoba koja je svojedobno u slučaju Tomašević, slučaju nasilja obitelji, rekla ha, to vam je tako u braku. I jučer ima obraza onako filozofirati u Saboru. Dakle, ta razina bahatluka koja je vidljiva kod HDZ-ovaca od vrha do dna prelazi sve granice. Sad ću vas možda malo iznenaditi, ali neću govoriti samo o toj konkretnoj optužnici, govorit ću o činjenici da se u slučaju Kovačevića, uhićenja su bila 2020. godine. Prošlo je 3,5 godine od tada do podizanja optužnice. I to jednostavno nije kako bi pravosuđe trebalo funkcionirati. Kakva poruka se šalje? Pazite, još nije počela rasprava. Presuda nije na vidiku. 3,5 godine samo do podizanja optužnice. Što sad će ići žalbe, sad će ići drugi stupanj, sad će se možda tamo utvrditi kao u slučaju ministara da je neki zarez bio na krivom mjestu pa će se to vraćati na doradu. Poruka koja se građanima šalje sa ovakvim funkcioniranjem hrvatskog pravosuđa je doista ona najgora, a to je da sustav ne postoji i ne funkcionira kako treba. A što se tiče samog Kovačevića, ono što se navodi u toj optužnici
pokazuje svu tragediju funkcioniranja javne vlasti u Hrvatskoj i ono protiv čega se trebamo boriti. Dakle, mi dolazimo do toga da neko koristi, zloupotrebljava svoj položaj kako bi si osigurao odijelo. Prijatelju moj, sa svojom plaćom uredno možeš otići kod bilo koga i kupiti odijelo. Ovo, ako je došlo do toga, ako je to doista istina, opet, dno dna. Još jedna stvar, odnosno pitanje je li istina ili nije. Turtić je neki dan rekao da se izuzeo u predmetu svog bratića nakon mjesec i pol dana. Međutim, sa suda je došla nekakva informacija da to baš nije tako, da se izuzeo tek nakon 9 mjeseci. Dakle, ja pretpostavljam da na sudu vode evidenciju o tome koliko je spis stajao kod nekoga. Pa ako je spis kod nekoga u ladici 7, 8 ili 9 mjeseci, onda to sigurno nije onih mjesec i po dana koje je spominjao Turudić. Ali od njega me ništa ne iznenađuje. Pa tako niti ovo. Čovjek je upitan na jasno pitanje, izrekao nešto što je po svemu sudeći neistina. I on bi htio biti glavni državni odvjetnik. U HDZ-ovom filmu je to možda i pozitivna kvalifikacija da može tako lako gledati i one koji mu postavljaju pitanja i kamere i cjelokupnu javnost i govoriti neistinu.